babuške! Znoj, idemo daj zemljica, tu idemo dole. Samo ga već sve. Ljudi, pa čega sve ovdje ima? Pa to je krava. Mene ova djevica s bijelom bradicom odnosi maštom u Finsku. Zemlja sa mnogo snijega, gradom Djeda Mraza i njegovih patuljaka. Kad bih već bila tamo, posjetila bih Helsinki, glavni grad, ali bi isto tako pošla do neke od 100 kristalnih finskih jezera. Mene će ove babuške odnijeti u najveću i najistočniju zemlju, Rusiju. Rusija. Hladne i prostrane zemlje u kojoj baš nema mnogo gradova i sela kao kod nas, svakako treba otići do Moskve, glavnog grada Rusije, i pogledati njezin stari dio Kremalj, koji mi liči na nekakav prekrasan ukrašeni kolač. Do svidanja. Dobri automobili, Renault, Peugeot, Citroen, mene vode u Francusku. Francuska, zemlja buntovnika, revolucionara, umjetnika i pjesnika, dobrih vina, poznatih skijališta i tenisskih turnira. Pariz, grad ljubavi i šansona, poznatih književnika i pjesnika, grad mnogih kultura i dobrog šampanjca, grad koji spaja moderne i neobične građevine sa kulturno-povijesnim spomenicima. Vidimo se tu negdje. Adieu, mon chéri. Ole, Espanjola! Madrid. Glavni grad Španjolske, jedan od najljepših i najuzbudljivijih gradova Europe. Prepun mnogobrojnih kulturno-povijesnih spomenika. Smješten u srcu poluotoka. Grad dinamičan i živahan jer u njemu vlada pjesma flamenko, ples fondango. Hrabri toreadori kori okom u oko sa razjarenim bikovima ili pak masovno trčeći ulicama grada, pred njih nekoliko. A oni koji vole sport dobro znaju nogometne klubove kao što su Real Madrid, Barcelona, Sevilla i slično. Toplo sunce i ljubazni domaćini u poznatim ljetovalištima čekaju svoje goste. A mene će ovaj autobus odvesti nešto zapadnije, u Veliku Britaniju, i reći će: Welcome in Great Britain. Hello! Glavni grad London smjestio se na obalama Temze. Tik uz rijeku nalazi se parlament, kraljevska palača, poznati Big Ben, dok obale rijeke spaja poznati most Tower Bridge, koji je davna vremena vladavine zločestih engleskih kraljeva i kraljica služio kao zloglasna tamnica. Ulicama grada provest ćemo se poznatim londonskim autobusom na 2 kata, double-deckom.
Ako bude prilika, otići ćemo na utakmicu Manchester Uniteda, ali i posjetiti grad Liverpool poznate grupe The Beatles. Buongiorno, signore e signori, io sono Lana i vozi vas u Italiju, zemlju sunca, canzona i umjetnosti. Rim, glavni grad, velik i prekrasan. U samom gradu je i posebna država grad, Vatikan, u kojem stoluje papa Benedikt XVI, kojeg čuva njegova garda. Rim, grad od davnina starog rimskog carstva gdje su stolovali Cezari i promatrali poznate rimske igre u Koloseumu. Rim, vječni grad u koji vode svi putovi. Kad smo već u Italiji, neoprostivo bi bilo da ne posjetimo Veneciju, grad na vodi sa 1000 kanala, umjesto ulica po kojima voze gondole sa raspivanim gondoljerima. Ima toga još, ali ostavimo nešto i za drugo putovanje. Ćao! Guten Tag, ich bin in Österreich, Austriji. To je zemlja prekrasnih dvoraca, kao što je ovaj koji držim u ruci. Razasutih po brežuljcima i teško dostupnim lipicama. Glavni grad je Beč, prebun prekrasnih građevina, palača, dvoraca, grad na lijepom plavom Dunavu, opjevanom kroz poznate valcere Straussa. Uz Beč treba posjetiti i druge gradove kao što su Salzburg, Linz, Graz. Uz zvukove Straussa, Beethovena, Mozarta možemo se i zasladiti poznatim Mozart kuglama, penjući se po prekrasnim Alpama ili skijajući mnogobrojnim skijalištima na njenim obroncima. Nekad kolevka kulture i znanosti, poznati filozofi, matematičari, astronomi, kao što su Platon, Aristotel, Pitagora. Živjeli su tu, u Grčkoj. Atena, glavni grad i Grčka u malom, sa svojim kulturnom povijesnim spomenicima svjedoče o slavnoj grčkoj povijesti. Danas prekrasna letovišta, grčki milos simboliziraju Grčku uz poznate olimpijske igre. Bilo je zanimljivo putovati Europom. Da, baš je bilo lijepo, ali ipak najljepše je doma, u našem malom Međimurju. U našoj domovini Hrvatskoj. Bok!